stigli smo u studio. Zato što ste vi to tako želeli, dragi gledalci, draga publiko. Aneli je večeras moja gošća i vaša gošća u studiju. Znaš šta, ja sam videla publiku, jer sam žela da, eto, toliko vremena, toliko smo noći provodili zajedno, ali nekako nikada nismo čuli njihov glas, šta oni želi, koga žele da vide. I baš od svih učesnika Elite, oni su većinski odabrali, izvikivali tvoje ime. Samo da znaš. Hvala, Dušica. Šta misliš, zbog čega je to tako? Šta je to što su... Da li je nešto ostalo nedorečeno? Da li su prosto prepoznali da ti je teško? Stvarno si sada u nekoj nezavidnoj situaciji. Šta se dešava? Mislim, znamo što se dešava, kako se osjećaš. Pa smatram da mnoge gledaoce zanimaju mnoge stvari koje su ostale nedorečene što se tiče mene, što se tiče moga bivšega supruga, što se tiče situacije koja me zadesila sa Janjušem, što se tiče svega, tako da u potpunosti se slažem sa gledaocima iskreno i ja da sam gledaoc i ja bi izabrala sebe iskrena da budem. Moj život, evo ovdje 9 meseci, tu sam, jeli, neka, ajmo reći, aktuelna tema koja je za njima svatko, tako da mnoge stvari su se iznosile o meni, mnoge neistine, ne znam tačno ni šta, ni kako, ali ono što sam načula, ono što sam dobijala pitanja, ono što su ljudi neki dolazili u kuću i donosili neke informacije, dezinformacije, tako da u potpuno sve slažem sa gledaocima da ih zanima ta neka istina. Jeste. E sada kada pričamo o tome, ljudi koji su odlazili, vraćali se i tako dalje, među njima je i neko, dobro, nažalost, neću pričati o povodima, ali je neko ko je, pa negde od samog početka, od zapravo, kako je ušao u Elitu, tu su bile varnice između tebe i Janjuša, neko ko je tebe zaprosio, neko ko je u jednom momentu izrazio da želi, ne u jednom, u toliko momenta da želi da provede sa tobom ceo život i da si ti ljubav njegovog života i da će on stajati. I gledala sam intervju u sinoć i sve što si pričala, ali prosto mi je bilo neverovatno da onda u jednom momentu, eto zbog toga što si se ti ponašala, kako on kaže, onako ustajala, pa, da li on mislio da si ti flertovala s kamerom misleći da te Asmin gleda? Moram da ti kažem da Asmin nije imao izgleda hrabrosti i on je imao svoje objašnjenje zbog čega ne želi da se suoči sa tobom. To mnogim gledalcima nije i dalje jasno, to moram da ti kažem. Voljela bi znati zbog čega. Da. Ako mi možeš da kažeš, zbog čega nije? Ja ne mogu u ovom trenutku. On je imao svoj razlog koji, sad, da li je nekome bio jasan ili nije, evo, odmahuju glavom. Nikome nije jasno, zapravo, s obzirom na to da si ti izjavila da bi na kraju krajeva trebalo da se vidite i da ćete se vidjeti, što je logično kada se sve ovo završi, da biste pričali o detetu i o tome kako će i on kao otac voditi. Jedna ti je teško. Sad, jel bi volila da je on sada u studiju? Voljela bi. Voljela bi, Dušice. Voljela bi da... Ja sam više puta pričala o tome. Voljela bi se suočiti sa njim. Voljela bi da dokažem tu neku svoju istinu. Ja sam rekla i neki dan na intervjuu. On je imao pravo potpuno da dođe ovdje i da iznese tu svoju istinu. I ja nemam ništa protiv toga. Ali te čudi zašto se to dogodilo baš toliko meseci posle ulaska? Tako je. Otkud sve se smirilo nekako otprilike zadnja 3 mjeseca po meni, po nekim pitanjima, nismo dobijali nikakva pitanja o njemu. Tako da sam ja mogla da naslutim da on više ne daje nikakve izjave. E sad, ja dovodim u pitanje, znači kad razmišljam, zašto se on pojavio baš sada? Došao je sa nekim novim informacijama. Kako to sad odjednom mjesec dana prije kraja, mjesec i po koliko nam je ostalo, znači donio je kao neke nove informacije. Ti, ako si već, ja sam po ulasku svome iznijela te neke stvari koje sam iznijela o njemu. On je pisao svašta o meni. Iznosio je sve moguće i nemoguće, izmišljotine, laži. možda je nešto bilo istina, što sam ja u stvari i u kući odmah i priznala stvari kojima sam se ja bavila, koje sam uradila. A to je opet odnos dvoje ljudi koji su bili zajedno toliko dug vremenski period i normalno je da ima i lepih i manje lepih trenutaka. Tako je. To je jedna zajednica u kojoj dušice ne postoji osoba na svijetu koja živi u kući ono bajku, što se kaže. To ne bi bilo normalno da baš je sedca tići ili trići. Samo da se nadovežem na ovo. Znači, poslije 9 mjeseci ti dolaziš sad odjednom i govoriš neke nove informacije. Poznavajući Asmina i poznavajući svaku osobu, ti govoriš informacije. Tad kad sam ja pričala o tebi, ti tad sve iznosiš o meni. Ne možeš ti doći nakon 9 mjeseci iznositi neke nove informacije. Ti si, znači, šutao 9 mjeseci i sad si odlučio da rečeš te neke kao nove stvari. Ili da pričaš, ne kažemo sada da li on iznosio toliko nekih novih stvari, a ne bih sada da bilo šta od toga potvrdim ili opovrgnem, ali da uopšte pričaš o odnosu sada prvi put na televiziji javno. Ja smatram da je trebalo da dođe i da je dobro što je došao. Tako je. Naravno da bih i ja volela, zato što ste dvoje odraslih ljudi, da ste se suočili. Možda, da li misliš da bi se on mogao bojati neke... Da li misliš da je, s jedne strane, gajio osjećanje, nekoliko navrata si govorila o tome, da misliš da... I danas sam o tome razmišljala, pošto, evo, prvi Janjuš najavljuje, pjeva pjesmu, baš malo prije procurele nove informacije. Mnogi se, kao sad, čekaju koje su to nove informacije koje je Asmin mogao da iznese, da bi mogli da me... I to je njega poljuljalo. Da. Da bi mogli da reću da... Jeste, ti si došla ovdje da glumiš ucviljenu, ti si došla ovdje da pričaš laži o svome suprugu. Razmišljala sam i danas, nakon 9 mjeseci se pojaviš ovdje i tekako ima emocije prema meni. Ja poznavajući njega, ja to tvrdim cijelo vrijeme, poznavajući njega, on je jedan veliki manipulator. Ja sam to govorila od početka. On je uvijek sa mnom manipulisao. Ovo je 9 mjeseci i sada on jednostavno nema kontakt sa mnom. On ne može da dopre do mene. On je navikao kada bi došlo do neke naše svađe, kad bi se posvađali, evo daću ti primjer kući, ono, nisu to neke bile sad svađe dušice da smo mi ne znam ti šta radili. Ali ono, poriječkamo se oko tih nekih problema baš koje on meni priređivao, te neke stvari u koje sam ja sumljao, te neke stvari gdje on varao ljude i mene varao, ajmo reći, varao me. Dobar, žena koja voli muškarac koji voli preći će preko nekih... Znaš, ja sam to sve nekako gledala da to prođe u miru, ali mi smo uvijek stali i razgovarali. Ali bilo je priča o tome da je bilo i nekih nasilnih momenta. Bilo je. Čak i neka tvoja fotografija sam odricam. Bilo je, dušice, bilo je... Priče o tome. Sad ja neću reći šta je on rekao potom. Pa ovako, bila je situacija kad sam bila ta trudna, kad sam imala u laptopu njegovu šifru od Whatsappa i kad sam ušla, ja sam ovako, on je svako jutro išao na posao, ja bi ušla u njegov laptop, tad nismo imali novca, nismo imali ničega. I čitala sam neke njegove poruke, tad sam u stvari njega upoznavala kad sam čitala te njegove poruke. Ti si čitala te poruke i ćutala o svemu? Svako jutro bi se probudila, dušice, da ti budem iskrena, zapalila bi cigaru, napravila bi kafu. I upalim taj Whatsapp jer nisam uvjerovala u neke stvari koje mi je pričao naš, nisu mi se poklapale. I otvorila bi i čitala sam poruke između njega i njegovog oca. Gdje je njegov otac govorio o Asmine, dokle više, dokle ću ti davati novac, ti si nas u crno zavio, ne mogu ti dati više, on je tražio tate tipa 200–300 eura, da mora isplatiti radnika. Znaš, ja sam to čitala, dušice, ja znam da nije okej čitati poruke između porodice i... Da, to sam htjela sad da ti kažem. Da, ali dušice, on je mene non stop lagao. Ja sam osjetila... Imala si razloga da sumnjaš. Da, ja sam non stop osjetila, on je meni non stop pričao kako ćemo mi živjeti lijepo, kako mi živimo lijepo, kako on ima ovo, kako on ima ono, a nigdje novca. Dolazio bi kod mene, ja bi mu davala tipa 20-30 eura za cigare. On kaže kao isplatio sam radnika, ono sutra ću ti donijeti. Što ne kažem ja dušice. Baš ga je bilo sramota kao muškarca da prizna da u tom trenutku nema. U to vrijeme sam i sumnjala, on je imao bivšu tadašnju djevojku. Usumnjala sam u te stvari da se dopisuje jer je sklanjao non stop telefon. Točno, muškarci inače rade možda i namerno. Tako da ja sam to u šifru njegovu provalila na Whatsappu, ujutro bi zapalila cigaretu, evo sjećam se ko sada, i pila bi kavu i čitala sam te poruke. Sa tom bivšom djevojkom? Sad sam se nadovezala ovo na oca. Gdje je on... Eto, u oca non stop tražio novac, otac mu je onako, ima tu neku penziju, radio je kod njega i ima neko primanje mjesečno, tu neku koncesiju ima otac njegov, od koje dobiva mjesečno 2-3 hiljade eura. I naravno, kao svaki otac, prvenstveno moj otac dok je bio živ, svima je nama davao i pomagao, što je i logično. I ja sam tu čitala neke poruke i uvjeravala se, onda su se javljali i dužnici, tražili radnici i novac i tako te stvari. I ja sam onda u stvari upoznavala njega i shvatila da on sve živo laže. Da, da. Ajde da pređem na poruke sa njegovom bivšom djevojkom. Isto tako, jedno jutro sam se probudila i da se nadovežem na to, na taj udarac i te udarce. Jedno jutro isto tako, znači, probudila sam se, isto scena, svako jutro palim cigaretu, pijem kavu i otvaram laptop. Sve vreme si trudna? Da, sve vreme sam trudna. I onako dolazi poruka od jedne frizerke. On je tu bivšu djevojku blokirao tada na telefon, jer sam ja već bila prethodno njihove poruke našla. Ona je bila upisana kao muškarac, ali njena slika, kao njegov najbolji prijatelj. Koliko od nas Maja nokti, pa da. Kako? Koliko od nas Maja nokti. Da, da. Šalim se. I ona je upisana bila kao Hari, njegov taj kum, prijatelj. I sad meni intuicija, ja ležim u krevetu i sad, ma uđi u Viber, a nikad ne ulazim u Viber. I uđem ja u Viber, on je pržio ribu na tamo, u nas se kaže to na gradele, na roštilju. Pržio je ribu, ja sam ležala onako i govorim intuicija, uđi u Viber, a on je vazda na Whatsappu, ali uđi na Viber. I ja ulazim u njegov Viber i piše Hari, a slika njegove bivše djevojke. I piše zašto si izbrisao poruku. To je prva situacija. Kako je slika, neka onako obnaženija ili... Njegova ta bivša djevojka, ne bi pričala o njoj ono... Da, dobro, nema veze, nego kao... I žena sa njim imala mnogo problema, oni su bili i 10 godina zajedno, svašta i njome radio. Da, dobro, umeju te, da, to su ono... Nebitno. I to je bila prva situacija. I ajde, tu smo mi imali scenu gdje je on onaj meni, gdje je on tu zvao nju Zivko, pa je on tu... Ti si mu rekla da... Ja sam ga... Da si to vidjela. Da, ja sam odmah to rekla. Da. Riba je izgorila, roštilj, samo što se nije zapalio tada, gdje je on nju tada i blokirao i svašta nešto. I stvarno je nije tad bio odblokirao. Ja sam sve vrijeme sumnjala da će on možda u nekom momentu nju odblokirati, da će se nastaviti čuti. I prošlo je od toga možda 2 mjeseca, na laptopu stiže poruka od te frizerke, a to je njena prijateljica. I sad ja gledam plavu žensku, ja sad kontam, a ko je sad ova? I dolaze screenshotovi, bili su neki statusi, ta njegova bivša djevojka je pisala svašta o meni. Ja sam bila trudna, onako ugojila sam se i ona je pisala kao da sam debela, da sam ovo, da sam ono. Meni je sad glupo što spominjem ženu, ali moram. A neka, dobro, da ja te razumem. Pričam istinu, moram da je spomenem, ne spominjem njeno ime, ne zna se o kome se radi, neću da nikoga petljam. Pisala je neke statuse o meni. Čekaj, to javno na svom Instagramu? Da, na svome Facebooku. Na svome Facebooku je pisala. Ja sam kao normalno njegova žena. Tad sam bila zaručnica, nismo se još oženili tada. Bila sam tad trudna, mi smo se tek poslije trudnoće oženili. Naravno da sam visila po njenom profilu i gledala šta li će ona objaviti. Ona je čak objavila jedan snimak jednom iz njegovog tog Bentlja, ne njegovog, ali jednog auta. Dobro, ali mi žene ne treba time se bavimo, uopšte ne treba to da nas zanima. Da. Prosto samo se nerviraš, ne dobiješ ništa. Tako je, ali ja kao trudna žena hoću da znam s kim imam posla, jel? Da. I tad su došle poruke na laptop, a u stvari na njegov WhatsApp, a direktno su došle jer je WhatsApp bio i na laptopu. Došlo je jedno 10 screenshotova, šta je on sve pisao o meni tada, tipa ja tebe volim, ko ti je taj... Dok smo mi bili u vezi, dolazio je ispred kuće, govorim ti sad šta je nalazilo se u porukama, gdje je ona napisala njemu, sad ću sve ovo da ne ušutkaš li tu svoju... To je tebe nazvala tako? Da, jer sam ja tada napisala status neki, ona je to vidjela na mom profilu i... Kao sve ću poslati grofici, tako se moja mama zvala na Instagramu. Sve ću prepiske šta si mi pisao poslati. Tu su bile poruke tipa on na kauču leže, evo vidiš slika njegova, ja ležim na kauču, ona je tamo u sobi, ja nemam odnose sa njoma, ja sam u to sve trudna. I sad, je li želiš u detalje? Svega je bilo, poruka gdje sam ja to sve to pročitala i u momentu je on skontao da su poruke pročitane. Poruke su bile pročitane i onda je on bio i na gradilištu tada. Povezao je da si ti to. Imao je još jako malo vremena, zato ćemo da... Povezao je onaj da sam ja... Da brže pričam. Povezao je da sam ja to pročitala. I u to vrijeme on mene zove i ja šutim. I ja dalje čitam. Ali ja sam takva brzopleta sam i nisam mogla više da izdržim. I rekla sam mu. U to vrijeme je moj bio... na gradilištu, gdje je on došao, gdje sam ja počela da pakujem svoje stvari, gdje mi je sakrio... Čekaj, on zbog tih stvari ne sme s tobom oči se savuči, jer toliko ima putera na glavi. Ma, Dušica, ovo je samo jedna situacija iz našeg života. On ima putera... Koliko je bilo takvih situacija? Pa, gdje me je udarao fizički. Pa da, zbog čega, nešto konkretno, zbog čega on ima taj problem? Da se suoči sa tobom, da li... Da se suoči sa mnom direktno ima problem, jer je iznosio laži o meni. Iznosio je gijela sa sestrom, da sam mafijašica, da sam... Ponajviše, možda zbog toga... Je li Stanija ispala veće muško zato što je imala petlju da se susretne sa tobom? Da. Definitivno da, ali ona meni tu nije ispala nikakvo muško, jer ona tada... Ne, već je muško od njega, jer on nije hteo. Tako je, ali Stanija nije tada ni znala po njenoj reakciji, tada kada je ona pričala sa mnom. Ona je u stvari htjela izvući informaciju od mene. Ona je meni rekla, ja ti ga sad vraćam. Ona je njega htjela ostaviti, ali ipak su tu neke druge stvari prevladale, gdje ga nije na kraju, što se uspostavilo, ostaviti. Ona je u stvari došla da izvuči informaciju od mene, da ona može sutra njemu prebaciti, možda ga ultimatum mu postaviti. Sigurno je ona njega ufatila, ucijenila ga, jer je on jako lako manipulativan. Čekaj, jel misliš da on možda nije želeo da se susretne sa tobom sada, s obzirom da si krenula pričala tu jednu situaciju, tada je došlo do nasilnog momenta? Tada me je izudarao, tada je došlo do te situacije. Jel misliš da se možda ne bojao, pod znacima navoda, da bi moglo doći do sukoba koji bi mogao da eskalira u nekom momentu? Pa i uživo na televiziji Pinka. Misliš između mene i njega? Da. Do sukoba? Od verbalnog pa do nekog, ne daj Bože, i tog tipa. Mislim da sa njegove strane da smo nikada. Ne bi to moglo. Ja sam ovdje 9 mjeseci. Ja sam imala priliku, dolazila sam u neke situacije života gdje sam mogla i da lomim i da svašta radim, pa nisam dovela sebe. Ja sam rekla od kad sam postala majka da sam sebe iz korijena promijenila. Tako da nikad se ne bi dovela da nekoga fizički onako udarim, tako ni njega. Jer prvenstveno on je i otac moga djeteta. Nikada ne bi nasrnula na njega. Mogla bi ovdje do sutra da pričam sa njim, mogla bi sa njim da se naglašavam, možda bi povisila ton kad bi me uvjeravao u nešto tipa da lažem. Ili izgovorila neku ružnu reč i to se dešava i svi smo koja je bezgrešna, neka prvi baci kamen. Da, ali ja sam rekla i ole ko je normalan, ko može da procjeni kad neko priča istinu, kad može neko da procjeni po faci, po crvenilu, po oblizivanju. Ja vjerujem da je on ovdje, kad je pričao, oblizivao se i takve stvari radio. Ja u to vjerujem jer je on takav, kad je ulovljen u laži, on takve stvari radi. Tako da on ovdje, ja ga čekam. Evo, ja se nadam da ćeš jednog dana doći po mene ponovo za ruku i dovesti me ovdje, da me on sačeka tu i da vodim dijalog, monolog, kako se, šta već kaže, dijalog sa njim. Jer bi se pomirila sa njim? Nikada se ne bi pomirila, jer on za mene ne postoji u tom nekom emotivnom smislu. Kad sam pričala o njemu i kad su me bolile te neke stvari, uvijek sam mislila na to naše dijete, pitala sam se zašto on joj ne želi biti otac. Ali znamo da on ima sina za kojeg stvarno nije pitao nikada. Ja sam ga tjerala više puta da nađemo to dijete, da mu pružimo pažnju. Čak sam nudila da dijete sa nama živi, jer sam ja prvenstveno osoba koja stvarno želi porodicu i žudim za tim da sutra opet onako imam čovjeka pored sebe, da mu rodim dijete i da imam porodicu i da onako Nora osjeti tu neku očinsku. Ja sam se naježila, moram da te pitam, evo pre nego što te isprstim nazad u Elitu, da li bi, iako si rekla juče da je zbog svih situacija sada ne bi radila na detetu sa Janjušem, da li bi mu dala šansu da se ispravi? Hoće li dobiti neku šansu? Ne može je dobiti, Dušice, jer on je nesiguran čovjek. Dokazao je to ovih dana. Da je nesiguran, jedno priča, drugo radi, tako da za to više ne postoji šans. Drži se, pratimo vas. Vrati se nazad u Elitu. Drago mi je što sam te videla. I vidimo se ovih dana. Bila je ovo